Hvala nisu svi Marija, dragi slušatelji Radio Marije i pratitelji naših društvenih mreža. Slušate emisiju Biti Mala Marija koju vodi i uređuje Lilja soldo. Zadovoljstvo mi je predstaviti vam današnju gošću emisije, doktoricu medicine Nikolinu Penava, specijalistu za ginekologiju i opstetriciju. Dobrodošli u program Radio Marije, draga doktorice. Hvala na pozivu. I pazzi Marija. Danas nismo ovdje povodom vaše struke, znanja i obrazovanja, iako nije isključeno da ćete jednog dana biti pozvani u emisiju isključivo radi struke, a danas ste ovdje da pričate o sebi da svjedočite o svom životu, križevima, susretu sa živim Bogom i svemu onome što smatrate da je bitno da slušatelji trebaju čuti. Znači, zovem se Nikolina imam 43 godine. Rodila sam se u mostarskoj bolnici. Živjela sam u ljubuškom do 18. godine života. Zatim sam 1997 upisala Medicinski fakultet u Zagrebu. Tjetinstvo sam provela sa sestrom i sa roditeljima. Moja sestra je mlađa od mene godinu dana. Dolazim iz jedne tada tradicionalne kršćanske obitelji. Rodila sam se u vrijeme komunizma. Moji roditelji nikad nisu bili komunisti, uvijek su išli, forsirali su nedjeljnu svetu misu. Molitva je bila prisutna, možda ne uvijek svaki dan, ali za svaki obrok. Na večer pozdravila bi se gospa u 12 sati ako smo bili doma. Kad bi išli na put, molili smo sedam oče naša. Nikad se nije toliko pričalo o vjeri, možda moja pokojna baka je tu bila najveći vjerni koja je uvijek držala krunicu. Kad bi čuvala ovce, kad bi prala suđe, uvijek je molila. A ja sam onako djetinjast uvijek gledala kakva je to njezina molitva. Uopće nije skoncentrirana, nego radi i stalno moli zdravo Marija. Moja baka tada je imala možda 60-70 godina. Evo ja sam mlađa od nje, ali ja mogu reći da sam krenula njezinim stopama, jer, e, Boga, otkad sam ga upoznala drugi puta u svom životu, odnosno prvi puta pravo, ne onako zato što sam trebala, radim skoro isto koji moja baka. I hvala je zato na tom primjeru. E, 97. godine sam otišla u Zagreb. U našoj četveročlanoj obitelji ja sam nekako bila najbliže Bogu. Uvijek sam bila zatvorena, tiha, voljela sam ići u crkvu, voljela sam moliti i mislila sam da nikad neću napustiti dragog Boga. Ja vam reći, za mene su u gimnaziji govorili da sam najreligioznija, da sam i konzervativna. I kad sam otišla u Zagreb, uh, upoznala sam Nove prijatelje. Hercegovinu nisam baš voljela jer slušala se narodnjaci. Meni je to sve smetalo neka doza licemjerja ljudi koji su išli u crkvu, jer je poslije rata bilo i moderno ići u crkvu, a kad iziđete iz crkve, onda se ide u disko i radi se sve što treba i ne treba. I nekako mene tako, kao mladu osobu je smetalo to licemjerstvo. I imala sam neke rane u svojoj obitelji i tako me život odvukao od moje, moram reći, prve ljubavi. Jer je Bog usadi valjda svima tu ljubav koju bi trebali imati prema čovjeku i prema našem stvoritelju. Ja se ispričavam malo sam emotivna, kad god pričam o Bogu i o vjeri, ja jednostavno plaćem. To je Dun... pozitivno, to kaže čišćenje i jednostavno to treba tako prihvatiti. Do unatrag pet godina moja čerka, koja ima sad deset godina, je govorila mama ti ne plačeš, znači nisi dobro sretna, jer je svaki put kad sam ja sretna bi znala plakati zahvaljiva dragom Bogu. U Zagrebu sam pa do treće godine faksa zadržala taj svoj odnos sa dragim Bogom i stvarno sam bila ustrajna, ali onda... Po mic, neke stvari počinješ se pitati pa ako je dragi Bog tako velik i ako on stvarno svi ljubi i stvori ove ljude koji su meni bolji nego one koje ja znam koji su u kršćanstvu i počela sam tražiti odgovore, postavljati pitanja ali sam odgovore sama donosila, nisam ih tražila od dragog Boga nego sam ih donosila na svoju ruku i počela sam nekako preskakat svete mise kad sam počela raditi i moram priznat slušateljima uvijek je ljepše učiti s tuđih grešaka držite se dragog boga nemojte iako je i tradicija u pitanju nemojte je prekidat jer uh, na jedan grijeh se kalemi drugi treći četiri peti ona nikada ne miruje da ostane samo jedan i ja sam, pa znala je biti po dva mjeseca ne bi otišla na svetu misu. Imala sam te svoje cure, društvo, Slavonija, Lika. Mi smo znale izlaziti. Jako sam voljela plesat, mislim volim i iz sada. Izlaza smo svaki vikend, mene su zvali čak i džir indikator, kao gdje je penava, tamo je intu večer. Nismo vodile neki razuzdani život, ali smo se voljele zabavljati. Boga sam potpuno potisnula, modulirala sam vjeru po svojim nahođenjima. Dragi Bog je dobar, dragi Bog oprašta, On je ljubav. Nisam više ni molila one svoje klasične molitve. Jednostavno sam imala taj svoj individualni pristup s Bogom i u tom naletu moje individualnosti sada kad pogledam retrogradno, počela sam odobravati stvari koje do tada nisam odobravala, jer kad se udaljite od dragog Boga, ta savjest otupi. I sve ono nenormalno postaje u jednom trenutku normalno. Dobila sam specijalizaciju koju sam stvarno htjela, to je ginekologija i htjela sam baš u bolnici sveti duh jer mi se sviđao njihov način rada, pogotovo odjela za perinatologiju jer sam htjela biti kasniji perinatolog. Moram priznati jako volim svoj posao, ali nisam bila ispunjena. U meni je rađala se čežnja da osnijem obitelj. Upoznavala sam mnoge dečke, međutim ništa mi se nije posebno svidjelo da bi mi se netko uvukao srce. Sve do 2007. godine, tamo je počeo negdje prije godinu dvije, tada i Facebook, javio mi se sadašnji moj bivši suprug i poslao mi poruku, našao me u nekoj grupi ljubitelji umjetnosti jer sam jako volila crtati, slikati, sad je ta ljubav već zamrla jer nemam vremena i počeli smo se dopisivati. Počeli smo se dopisivati nakon 2-3 mjeseca intenzivnog dopisivanja. On je došao u Zagreb u 8. mjesecu dvije osme da se upoznamo, on je po struci liječnik, 5 godina je stariji od mene. Ja sam tada imala 29 godina i jednostavno nakon šest mjeseci viđanja, 6 mjeseci intenzivnog dopisivanja i te veze na daljinu mi smo se i zaručili, ja sam stvarno se zaljubila, bila do ušiju, zato što je sve ono što sam, a ja sam bila naivna, jednostavno kad nisi u, ajmo reći, u Božjoj milosti, onda si u debeloj nekoj naivnosti i sve sam vjerovala što mi je govorio. On je znao da ja dolazim iz jedne tradicionalne obitelji, da moja obitelj nije za taj brak, međutim u meni se javio neki bunt on je isto božje dijete kao što sam ja dragi bog nas je stvarao svi u sljubavlju i zašto bi on bio lošiji samo zato što je druge religije od mene mislim ja i dan danas ne mislim da je netko loši ili bolji dragi bog nas je stvarno sviju isto voli ali postoji jedan veliki problem kad ste u miješanom braku misla sam da drugi to ne znaju riješiti, riješit ću ja, međutim naravno da nisam uspjela riješiti tu problematiku. On je obećao, čak je i forsirao da će on postati kršćanin, samo da ga moji roditelji prihvate. Ja na to nisam pristala jer smatram da vjera nije čara koju samo skineš, presvučeš i opereš. Vjera je osobni odnos sa dragim Bogom, ali sam smatrala da je Bog jedan. Bilo on Allah, Jahve, Isus, Bog je jedan, mi samo ga drugčijim nazivom zovemo. Moj bivši suprug je išao sa mnom i u crku kad bi išli, molio se sa mnom Bogu, ja bi molila na engleskom jeziku i on bi sa mnom ponavljao te moje molitve koje su naravno bile sve osim nekih molitvi koje su bile ajmo reći, prave molitve, to su bile moje individualne molitve i tražila sam od Boga odgovor je li to čovjek za mene, Bože pomozi mi, ali kako kontradiktorno, nisam čuvala predbračnu čistoću, nisam išla redovno na misu, ali sam od Boga tražila pomoć. To je danas kad gledam kada moje dijete ide kod učiteljice i kaže daj mi pet, ali ja neću ništa učiti. A tu nema jednostavno pomoći, kad ti ideš tim svojim putovima više ne vidiš gdje je svjetlo, gdje je tama. Danas kad pogledam jedino što stvarno žalim od svega toga što nisam čuvala predbračnu čistoću, jer smatram da uvijek sam govorila udaću se u crkvi jer sam se bojala biti bez božjeg blagoslova, da ne odem kao pakao. Danas evo kad gledam uh, 12 godina nakon, danas imam strah, ne strah od kazne Božije, nego da povrijedim onoga koji mi je stvarno sve dao. I ne bi nikad tu ljubav koja je nedovoljno ljubljena htjela više povrijediti namjerno. Ja sam se vjenčala crkveno, vjenčao nas je Don Damir Stojić, jer sam tada živjela u Zagrebu. Zatim mi smo i dalje imali brak na daljinu, htjela sam imati odmah djecu, uvijek sam sanjala o velikoj obitelji da ću imati troje djece najmanje, jer volim djecu, zbog toga sam i odabrala ovaj posao, ali evo život se posloži, imam jedno dijete i Bogu hvala na tome, on sve zna zašto i kako. I dalje sam živjela u tim rozim naočalama da će moj brak uspjeti. Mi kad smo pričali o djeci, on kao je bio ateista jer je i vojno lice, a ako želite biti vojno lice u Turskoj, kako je Turska tada sad više ne znam sekularna država, ne možete biti jako religiozni što se kasnije nije ispostavilo. Evo danas samo stavljam jednu temu na razmišljanje da li je uopće moguć brak između dvije religije. Ja osobno smatram da ne, neko pametniji puno od mene, Pater Frkin, slušala sam sva njegova predavanja prije par godina, kad sam već bila i razvedena, rekao za uspjeh u braku trebaju biti dva rašta temperamenta, karaktera i ista vjera. I čovjeku nije lako čuti kritiku od drugoga, ali mora probati, probaviti tu informaciju i razmisliti stvarno je li to istina ili nije i danas smatram definitivno da je to istina. Znači, ja sam se crkveno vjenčala, mi smo se dogovorili da će naša djeca biti odgajana u katoličanstvu, da ćemo jedno vrijeme živjeti u Turskoj, potom se vratiti u Hrvatsku ili negdje u Europu. Na početku našeg braka, kad sam ja bila trudna, živjeli smo u Americi, on je dobio stipendiju godinu dana, ja sam bila s njim 8 mjeseci i tada smo povremeno išli na svetu misu i kad sam ostala trudna, počela sam malo češće razmišljati o djeci i kako će odgojiti to dijete. Mi smo se tada i počeli pomalo svađati, diskutirati što dijete tu reći kad se rodi. On je jako inzistirao na tome da Isus nije Bog. A ja u tom svom nekom zaboravu sam i zaboravila zašto bi Isus bio Bog i Glavni mu je adut bio, eh, Bog ne treba imati sina, duh sveti ne postoji. I ja kako više nisam imala temelje vjere, nisam znala šta bi mu odgovorila, a u srcu sam znala da nije u pravu, ali ono zbog mira u kući, da nećemo se više svađati, ja sam ipak trudna, moja mama bi me zvala prek skype tada nije bilo baš Whatsappa ni Vibera i govorila je, Nikolina, molim te, blagoslivaj svoje dijete. A meni je to malo bilo išlo na živce, smatrajući šta joj to sad znači. Pa valjda sam ja ginekolog, valjda ja znam šta znači zdravo dijete i kako dobiti zdravo dijete i kako se Bog poigra sa mojom bedastoćom. Nakon poroda, možda od njezne treće godine, ne postoji dan da ona nije legla, a da ja nisam blagoslovila i njezine oči, i njezine uši, i njezine misli, i njezino srce i ruke, da sve ono što radi bude na slavu Božiju i da uh, Bog blagoslovi svako njezino dijelo i njezine riječi. I danas kad se sjetim kako sam se s majkom svađala, kad sam učila za specijalistički. Nikolina, moli Boga, nemoj se toliko sakirati, a ja sam se s njom svađala. Ma šta ti znaš, jel ti znaš koliko ja imam naučiti, a ti sad hoćeš da ja molim Boga? A danas neću ni početi svoj dan, a da ne odem na svetu misu, a kamoli bez molitve i Božjeg blagoslova. I došao je negdje termin mog poroda, moj bivši suprug je mene na jedan lukavi način nagovorio da idem roditi u tursku a bila sam tada već specijalist u svojoj bolnici sveti duh svojoj bivšoj bolnici sveti duh pod uh, nagovorom da je on sve napravio što sam ja tražila da crkveno se vjenčamo da imamo odmah djecu da je poslije vjenčanja, išao sa mnom u Međugorje, ja ga na to nisam nagovarala, to je bila njegova dobra samovolja i da on stvarno želi da rodim u Turskoj, da je njemu teško čekati moj termin jer se može već prenijeti deset dana i ja sam se dala nagovoriti i to sam napravila. A porod je bio sve ono o čemu sam ikad razmišljala katastrofa, oplakala sam porod zato što, ne zato što je bio tako bolan on je bio bolan nego zato što ništa nije bilo kako treba i na dan poroda sam ja shvatila da ja i moj bivši suprug ne dijelimo iste osjećaje jer je napravio neku situaciju da ja sad ne objašnjavam I ja sam u tom trenutku shvatila ja već ispaštam neke svoje propuste koje sam napravila i držala sam svoju curicu emu koju sam rodila 2012. i tri dana sam plakala od sreće zato što je držim u naručje i tada se otvorilo moje srce stvarnosti prema Bogu. Reka sam Bože ja svoj život stvarno nisam birala i radila sam puno gluposti ali želim ovo malo čudo koje si mi dao izvesti na pravi put i tražeći to savršenstvo od pravog puta došla sam do dragoga Boga. Jer sam stvarno željela njoj sve najbolje da je budem divna mama, roditelj, najljepšu hranu. Ali svaki put vodi do Isusa i znači u tom traženju istina, to je živa istina ono no što u Bibliji piše. Ko želi tražiti istinu, naći će je i doće do njega. I tako sam i ja došla. Ja sam uglavnom bila u Turskoj. Moja Ema je bila jako nemirna. Samo je plakala. Ja bi je držala na grudima. Jako sam je dugo dojila. Tri godine skoro. Ali u tome sam periodu iščitala tri puta novi zavjet. Nagnula su me svađe sa bivšim suprugom što je govorio da kršćanstvo nema smisla da je ono zasnovano na nekakvim neistinama, a ja ne volim se svađati ako nemam nekakve prave adute. Počela sam sve zaboravljati, prihvatila sam se knjige Novog Zavjeta koji mi je dao tata na odlasku u Tursku. To je napisao je Nikolina Crnih korica, ali unutra je svjetlo. I to je živa istina. I počela sam čitati i u tom vremenu sam počela i otvarati YouTube i gdje neki od karizmatika rekao uvijek kad čitate sveto pismo zazovite duha svetoga da vas vodi u pravom smjeru. I ja sam zazivala da razumijem ono što je stvarno duh sveti napisao i pročitala sam jednom, nisam puno toga razumijela kad sam počela čitati drugi put. Kako je mene počela peći savjest za sve moje gluposti koje sam ja napravila, koje do tada nisam smatrala da su neki grijesi. Ja sam se i ismijavala crkvom, kako je crkva staromodna. Ta onako baha kao mlada liječnica misleći da je pokupila su pamet svijeta. Kako treba se sveta misa malo modernizirati, uvesti pjesme, jer mise su postale dosadne. U stvari, Mise nikad nisu bile dosadne, nego sam ja postala isprazna i, i to je moje ispraznosti mi je bilo samo zanimljivo ko će pjevati i šta će pjevati. onda sam počela intenzivno moliti, moliti, pročitala sam novi zavet treći puta, počela slušati sve te mise preko YouTube kanala Među uh, Međugorje, kada sam živjela u Izmiru gdje se rodila i moja curica. Bilo je par katoličkih crkvi. Mene moj bivši suprug nije htio više voditi baš nedjeljom na misu. Tu su počele svađe. I ja sam vidjela da više on nije onakav ateista za kojeg se on predstavljao, nego da je i on vjerovao u svoga Boga, ali da nije to pokazivao. I počeo me vrijeđati da ja nisam baš bila takva vjernica, a što je istina, ljudi se mijenjaju, nisam ni sada ista kao što sam prije dvije godine i ne bi ni vola da sam ista. Ljudi sazrijevaju zrijevaju, valja su mudriji. Godinama i djeca bi nas trebala mijenjati na bolje, a ne na gore. Ja sam počela stvarno patiti. Nakon šest mjeseci izbira mi smo dobili premještaj u Eski Šehir. Uh, grad prema jugoistoku, to je studentski grad, ali puno, puno konzervativniji. Tu nije bila niti jedna katolička crkva, bila je samo protestantska. I ja više nisam išla uopće na svetu misu, samo sam slušala preko youtube -a. I sjećam se kad su bili trenuci svete mise koliko sam plakala i cijelu bi misu na koljenima slušala i govorila Bogu da se smiluje meni i mom djetetu i da ja prihvaćam ovo trpljenje koje moram proći zato što nemam supruga koji razumije moju vjeru. Htjela bi samo apelirati na sve parove koji su miješanom miješanih mješa, religija da razmisle jesu su iskreni prema svojim partnerima jer duboko smatram da nisu. Dok je ona faza zaljubljenosti koja traje i medicinski dokazano jedno do dvije godine, čovjek će sve reći slagati samo da pridobije tu osobu. I slažem se sa paterom Frkinom da pravo upoznavanje osobe tek ide uz predbračnu čistoću. Gdje kad se vi posvađate, i ako to završi poljubcima, zagrljajima, čovjek to sve onako izbriše kao gumicom, svaku svađu jer samo želiš biti uz tu osobu, a to nije upoznavanje osobe. Pravo upoznavanje osobe kad su i problemi i kad dođu djeca, svatko ko, i ko se suoči i sa neplodnošću i kome dođe Boži dar djece, shvatit će da dolaze stvarno pravi problemi gdje ćeš se suočiti sa istinama koje su neke bolne i jako je teško živjeti tada ako supružnici nemaju iste ideje i temelje za život i što treba napraviti naprijed. Sa godinu dana ja sam u stvari u prvoj godini eminog života čak pet puta išla u Hercegovinu jer me hvatala glad za vjerom za crkvom i za onom nazadnom Hercegovinom kojim sam sad toliko rugala. Odlučila sam bila ostati sa djetetom dvije godine doma jer nisam htjela da je stranac odgaja i htjela sam da prvo nauči pričati moj hrvatski jezik. Zatim kad je ona je navršila dvije godine upisala sam turski jer sam jako željela raditi, falio mi je moj posao. Išla sam tamo u Tomer školu, koja je stvarno poznata u Turskoj za sve strance sa studentima iz 51 države i to su uglavnom bili uh, studenti islamske vjeroispovijesti od svuda ih je bilo od svuda ja sam bila sa 23 studenta ja moram reći da je to meni jedan uh, lijepi period života gdje sam upoznavala druge nacije gdje sam prvi put pričala s ljudima iz Etiopije koji su mi ostali tako na srcu, sa jednim fuatom koji mi je priznao, pričali smo mi o vjeri jer oni jako inzistiraju uvijek da se priča o vjeri i on mi je onako prišao i rekao je da on pobjegao iz Etiopije upravo zbog vjere i zbog načina razmišljanja i da je pokušao samoubojstvo dok je ja mislim imao 16-17 godina i da mu se jako sviđa način mog razmišljanja o Bogu i da mi je obećao da će prvom prilikom pročitati novi zavjet. Planirao je otići u Ameriku, ja se nadam da je našao svoj put jer sam ja taj Facebook profil koji sam tada imala blokirala već odavno. Ali uglavnom mi smo pričali o vjeri i moj suprug je saznao da smo mi pričali o vjeri, a ja sam tako brzo pleta sa svojim jezikom i oni su mene natjerali pričajući stalno kako je islam u stvari prava vjera da ja pročitam kuran. Pa sam kupila kuran u Zagrebu sa onim velikim tumačom, pročitala sam ga ne jednom nego sam ga pročitala dva put i tako ulazila sam s njima u diskusije ja moram priznat da su se oni mene malo bojali. Zvali su me Avla kao starija sestra i tu su nastali nekakve trzavice, pogotovo kada je Aja Sofija trebala postati opet džamija. Ja sam govorila o njihovoj netolerantnosti, jer živjela sam u Turskoj, stvarno nema tolerancije prema drugim religijama. Ne znam ako me neko sluša od islamske vjeroispovijesti, ja stvarno imam divnih kolega i pacijenata koji su muslimani. I ja ne mogu reći da su oni meni... Dalje od mog srca nego druge kolege ili drugi pacijenti, ali sam to rekla u Turskoj pred svojim kolegama s kojima sam mučila turski da sam se rodila u vjeri, u toj kojoj sam se rodila, sam birala svoj obitelj, niti katoličanstvo, ali sa 33 4 godine kad sam pročitala i Novi Zavjet... Stari zavjet nisam do kraja pročitala. Kad sam pročitala dva put kura, sa protestantima sam išla u crkvu, ja sam tako odlučila živo samo slijediti katoličanstvo. I osobno smatram da je to najljepša vjera imati majku, svoju savršenu Mariju i biti vođen duhom svetim, imati svog prijatelja Isusa i svoga oca Jahvu. To sam stvarno odabrala tada, i, i sada me vodi ta misao i ne bih htjela da se iko koji islamske vjeroispovijesti ispovijesti e, ljuti na mene, niti ja smatram da je neko tu prvog, drugog ili trećeg reda klase po tome da je neko degradiraniji, ali osobno smatram, ne samo po mom iskustvu, koje je samo jedno iskustvo, ali i po i prijateljima da miješani brakovi neće uspjeti, da će uvjet netko morat posustati, dijete ne može biti miksanac, dijete morat će prihvatiti jednu vjeru, netko će od roditelja morati patiti i to će se na dijete to odraziti. Ja nisam mogla nastaviti brak u kojem je meni zabranjivano da molim Boga, da blagosivam svoju kuću, blagosivam dijete, da moje dijete jede pršut u mojoj obiteljskoj kući, jednostavno da para krunicu, a sve ranije krenulo sa ateizmom, da bi se izrodilo u sve osim jedan i tolerantni islam. Tako da je moj brak civilno okončan 2015. godine. Početkom ja sam tada, tek kad sam i pokrenula crkveno poništenje braka, shvatila da mene jako progonila misao da sam uništila dan sakramenat, da sam se poigrala s nečim takim svetim i kad sam krenula s tom papirologijom, rečeno mi u stvari da ja nisam imala sakramenat, nego je samo crkva dopustila da se ja vjenčam crkveno i odgajam dijete. Tako da, evo, nisam, ajmo reći, profulala taj sakramenat i to je onda, što sa toga tiče, sam dobila to razrješenje i Bogu hvala. Danas bi savjetovala samo evo, mladim katolicima i starim katolicima koji imaju djecu da nešto najbolje što mogu svom djetetu i sebi dati je samo odnos s Bogom. Jer ovaj svijet, ako smo mi vjernici, vjerujemo u nešto nadnaravno, je jedan duhovni svijet. I borimo se sa sotonom koja nije od krvi mesa. I tako svoje dijete učim. Ema, ne možeš to pobijediti svojom inteligencijom i svojim snagama, zato ti treba sila duha svetoga, samo da se prati obitelj i dijete molitvom, da se što češće ide na svetu misu. Ja moram priznati da sam po povratku ovdje u Hercegovinu, to se bilo dogodilo krajem 2014. godine, znači položila sam turski, jedan C razinu i to stvarno sa 93%, s tim da onaj u meni bunt nije htio da sa bivšim suprugom pričam turski, nego sam učila, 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 stvarno mogu puno učiti htjela sam samo da počnem raditi. Položila sam taj tečaj u šestom mjesecu 2014. Znači ja još nisam imala ideju uopće da ću se ja vratiti u Hercegovinu, nego sam tražila posao. A moj bivši suprug je perfidno meni kao tražio posao i stalno govorio tebe neće primiti u državnu bolnicu ako ne promijeniš svoje ime. A kad sam se vjenčala je inzistirao da zadržim samo svoje ime pod izlikom da u Turskoj ne daju da zadržim svoje prezime, što kasnije sam saznala je bila laž. Ja sam se već razmišljala, ako ja preuzmem Tursko ime, ja ću promijeniti totalno identitet. I u meni se razvijao bunt, bunt i bunt. Ja sam se još više s njim svađala jer nisam mogla prihvatiti da se zovem tipa Fatima Soken, a moje ime je Nikolina Penava. On je na tako lukav način pokušavao ubiti moj duh. Ja sam dobivala migrene, jer je to mene psihički sve mučilo, radila magnet glave, pa me je i planirao odvesti psihijatru. Da mi zakači dijagnozu da ja nisam baš stabilna. Uz božju providnost taj se psihijatar sam ja i pristala, na to znajući da nisam luda što ne smatram da je danas loše da čovjek porazgovara sa medicinskim osobljem ako stvarno ima problem. Ja sam uvijek za to da se oporavi čovjek psihički ako ga nešto opterećuje, a meni je tada bilo jedino opterećenje vjera. A ja sam pristala na taj psihijatrijski pregled, ali taj psihijatar se razbolio i mi smo se svađali, ja sam onako jako i zahtjevna u tim svađama, mislim da je samo to Božja providnost bila i on se mene na jedan način htio riješiti, predložio je pa bili ti se vratila u Hercegovinu ili u Hrvatsku da počneš raditi kao pa ćeš ti biti bolje, bit ćeš manje živčana, nama će biti lakše, pa ćeš ti planirati drugu trudnoću, pa ćemo nešto iskemijati i ja ću onda i prekinuti ovdje ugovor kao iste će mu taj vojni rok i onda će moći ići u vojnu mirovinu. Ja sam pristala i Prva ideja je bila vratiti se u Zagreb, međutim, dežure u mojoj bivšoj bolnici, bilo ih je 5 6 svaki mjesec. Moja je bila dvije godine stara. Ideja da se ja vratim i da nekoga tražim da mi je čuva, mi je bila malo teška za prihvatit. I na nagovor mog prijatelja: ja se vratim u Hercegovinu. Već sam jednom to rekla: Lesi se vratio kući trebalo je prihvatiti da nisi uspio, da nije onako kako si zacrtao, ali kao što onoj pjesmi od Alena Hržice kaže pod svoj pogled ti me stavi i dopustio si da me drugi rane, ali samo da se ja popravim, tako i Bog dopustio meni neke rane i milosti da ja u tim ranama pogledam i da se okupam, ja mu zahvaljujem na tome jer i dan danas kada mu želim kukati, kad mi dođu žute minute, meni je taj križ najljepša utjeha. I tu ludost križa što sam starija i dublje u vjeri, jednim dijelom mogu razumjeti. I baš jučer mi je bilo teško, imam, mala sam nekih problema i naviranja sa svojim mislima. I onda osoba, jedna, jedan moj duhovni voditelj, je rekao šta ti misliš nikolina da je gospi bilo lako i to mi je bila takva injekcija ona je se rodila u siromaštvu u izbjeglištvu stalno je bila progonjena i onda su je sina koji je nevin dragi bog razapeli i tako svakoj obitelji koja i pati i koja ima križ a svi ga imaju i svi će imati ko što don damir stojić kaže svi ćemo mi u životu patiti, neko od početka, neko sredinom života, netko pred kraj, ali nama je svima patnja, križ i misao na gospu su mi najveći lijek. Uh, sad sam se malo pogubila, uglavnom kad sam se vratila u Hercegovinu nije bilo lako. Moji roditelji naravno su imali svoje rane, nije im bilo lako što im je čerka otišla u Tursku što se udala za muslimana jer ipak to je Hercegovina, nije Zagreb koji je malo više otvoreniji pa su mi nabijali tako neke moje grijehe iz prošlosti, a čovjek kad se kupa u ranama nije mu baš lako slušati da drugi prigovaraju, treba ljubavi i tolerancije s obje strane. I ja moram priznati nisam to baš mogla slušati i tom svom buntu sam otišla u Mostar, s djetetom i stvarno sam u tim trenucima ostali samo dragi bog, ja i moja Ema. I mm -hmm. moj bivši suprug a, je krenuo sa sudskim procesima, ja onom bunilu, financijski nisam bila, bila sam na ništici, nisam bila u minusu, ali sam bila na ništici ostavljena daleko od prijatelja jer tu više nisam imala nikoga. Moji svi prijatelji su bili u Zagrebu ili negdje u svijetu. Sam stvarno bila osuđena samo na dragog Boga i to mi je bio najtežih perioda i najplodonosnijih. Nedavno sam slušala jedno svjedočenje, a da Stjepana, koji je rekao kad sam počeo umirati, tada počeo sam živjeti. I tako ja mogu reći da u tim trenucima kad sve svoje staviš na dragog Boga, mora to sve izići na dobro. Kao što sam rekla na tribini na Humcu, koji sam tada bila, možda 2015. Ra slavem je uzeo vinsku čašu na oltaru i bacio je na pod. I rekao je, za one ranjene, nek kažu, ovo je moj život. Totalno je uništeno tisuću komadića, ja dalje ne mogu, ali ti Bože napravi. I ja sam tako stvarno od tog trenutka rekla Bože ja se potpuno predajem, u bolima sam bila i nisam mogla donositi prave odluke i slušala sam samo Bogu posvećene osobe da me vode kroz moj život dok nisam ojačala i duhovno i tada sam dosta i postila, postila sam već u Turskoj dva puta tjedno kruhu i vodi, ali jako sam smršala jer više nisam postila, nisam jela mjesecima ništa spala sam na dosta kila i svećenici su mi zabranili post. Evo do natrag dvije godine nisam uh, ni bila psihički puno postiti. Sad moram molit Boga da mi Bog dadne milost za postom jer više ja ne mogu ona, izdržati postiti. Uglavnom na sudskom procesu sam od 2015. godine. Ja i moja emica smo prošli općinski sud u Ljubuškom, pa prvostupanjski, drugostupanjski županijski sud u Širokom brijegu. I kako smo promijenili županiju, ja sam opet vraćana na općinski sud gdje sad trebala sam imati tročište 21.4. ali sutkinja Mediha Veledar koja je islamske vjeroispovijesti je dobila novu funkciju tako da se moj postupak vraća na iz početka, neko će drugu, drugi preuzeti, ali ja moram spomenuti zato što je to žena koja moram reći jedna od rijetkih koja me zadivila svojim radom gdje je vještak iz Sarajeva i socijalna služba iz Mostara koje čine Hrvatice odlučili da ja i moja Ema moramo ići na psihoterapiju jednom ili dva put tjednom zato što se ona boji svoga oca jer je doživljavala da se on stalno dere na mene na mog oca, da moramo ići na psihoterapiju jer se ona njega boji. I ta sutkinja je ukinula tu odluku i rekla je ja se sprotivim odluci i vještaka i socijalne službe, ja to ne mogu nikad zaboraviti. Ona je u mojim molitvama vam otkad sam je upoznala. Evo i na tome joj stvarno hvala. Što se tiče mog duhovnog života. Stvarno se trudim voljeti svakog čovjeka. U godinu i po evo već idem svaki dan na misu. To me je ponukala moja prijateljica koja mi je poklonila Gregorijane za rođendan. Ja sam bila sva izbezumljena kako ću se izorganizirati mjesec dana zaredom svaki dan na misu. A danas sve moram podložiti tome, inače jednostavno dan nema puninu i nema ljepotu ako Isus nije tu i uh, u životu ćemo patiti patit ćemo ili će ta naša biti patnja zbog naših gluposti jer nisam upoznala čovjeka i radim s ljudima i radim i u lijepim trenucima s ljudima a i u teškim trenucima nisam upoznala čovjeka kojem patnja nije došla i pokucala na vrata ili će ona biti mi kao kršćani to vjerujemo, su za neko više dobro ili ćete patiti zbog svojih gluposti jer će vam kad tad doći na naplatu. I eh, kad se čovjek okreće Bogu i shvaća te svoje grijehe i nastupi pokajanje i onda jedan period dođe kad budete zadovoljni sa svojim duhovnim životom, bar ja govorim sa svoje strane, i onda se razmišljaš, to je to, valjda je to to. I, i onda te uhvati neka, a reći, možda i duhovna oholost, jer mislim da je to u pitanju, kako je Bog s tobom, neće ti se ništa loše dogoditi, do sada se ispaštao zbog svoje gluposti. I onda 2018 ja već s gospodinom koračam, znači duže, dobijem endometriozu i razmišljam, postoje komplikacije operacije, trebala sam ići na operaciju, šta ako se ja ne probudim, što će biti sa mojom memom. I onda sam bila malo ljuta na Boga, zašto mi ovo dopuštaš, ja da imam sad ginekološku bolest, a toliko se trudim pomagati gledam onaj križ, pa ti znaš koliko ja učim, koliko ja volim ovaj posao, koliko se odričem i ti to meni dadneš. I onda dođe nakon toga ulcerozni kolitis i pogorša mi se moja ritmi na srcu. I onda kad gledam taj križ, ja se mogu svađati s Bogom puni 24 sata, a nakon toga ne mogu i odmah se počnem kajet. Jer me taj križ tako ušutka. Jer u svom bunilu svašta ja njemu kažem. Ja kažem, znaš ti koliko sam ja slaba i koliko sam eto tako nemoćna. Ali on, vjerujem, voli te moje slabosti. I onda mi pokaže koliko tim slabostima on može postati jak. I htjela sam reći da se najviše svađam 24 sata jer nakon tog prvog dana, ja nemam šta reći mom Bogu kad ga gledam onako raspe toga. I onda sam odlučila da moje, na moje tri strane stana će biti raspelo. Kad mi je loše, ja njega gledam i on je odgovor na moje pitanje. Kad mi je dobro i kad ga blagosivam, onda mu se zahvalim. Na četoj strani nema jer mi je tamo zavisa i prozor. I tako Bog je stvarno odgovor na sve je li moj brak bio moja greška? Bog je dopustio. On dopusti. I on daje tu slobodnu volju. A x puta kažem ne daj mi tu slobodu jer ti je ja dajem. Ja stvarno više ne želim raditi gluposti. Ja želim u vječnosti biti samo s tobom. I molim te da uzmeš moju slobodu. Ali on je Bog i on mene ne sluša. I dadne mi slobodu. I opet mi dopusti da padnem ali ja znam da bez njega nigdje više ne želim. Ja uvijek kažem, ja sam tako slaba, ali ja te molim da me uvijek ti nosiš i padnem sto puta na dan. Nekad pomislim da bi si ispovjedala svaki dan, jer sam toliko slaba i stvarno sam grešna. I što se tiče mog braka, Bog je dopustio. Dopustio je, dao mi je i život, dao mi je moju emu. To sam već svjedočila ne znam zašto je meni dao a nekim parovima koji su čuvali predbra čistoću nije dao djecu ja to stvarno ne znam to je ipak bog sve ćemo saznati u nebu kad dođemo jednog dana gore ali znam da kad ne idemo Božim putem da će nas zadesiti posljedice naših grijeha i onda ćemo kasnije ispaštati ili ovdje ili u čistilištu mislim da je ovdje bolje nego gore. A, zato, mladi, ja vas molim, čuvajte pred čistoću. Jer rane nisu samo tjelesne, nego i duševne. Ja ipak radim sa ženama. U ovom poslu sam od 15.1.2007. To mi je od najdražih datuma i za rođenja mog djeteta, jer to dan kad sam ja dobila svoju specijalizaciju. I djevojke čuvajte svoje dostojanstvo i stvarno se čuvajte za onoga pravoga to govori netko ko nije baš uh, konzervativac Svašta sam prošla jako sam društvena, otvorena imam prijatelja svugdje i sad kad sam bila u Zagrebu dva mjeseca ja sam, mola Boga, samo da mi se niko ne javlja da imam vremena učiti za jedan ispit nema onih priča koje nisam čula ali ako hodimo u Bogu i Bog je obećao da će nas čuvati i da ćemo biti u njegovoj milosti. Nije rekao bit će lako, definitivno nije lako, a čak mislim slijed pravo kršćanstvo da je jako teško. Puno je teže živjeti po pravilima nego rušiti pravila, ali je to najljepše, najspravnije i to daje neki mir. Jer danas kad razmislim što sam ja radila u prvih 30 godina života, to je neka ispraznost, a danas kad znam da je dragi Bog tu, Emanuel, da je Bog s nama, to je neki mir koji meni ne može dati niti moje dijete, niti osoba, niti novi auto, niti najbolji uspjeh, ni novac, to je nešto što je neprolazno i jednostavno neuništivo i to nema novaca, taj mir koji daje samo dragi. Toliko od mene i Boži blagoslov svim slušateljima. Razmislite o svom životu, nemojte ga protratit, ovo je samo jedan život i treba ga stvarno živjeti u punini, a puninu daje samo dragi Bog. Ako još misli da zna istinu, a nije uz Boga, evo ja izazivam, nek traže istinu i dovešći do tamo do, dokud je i mene doveo dragi Bog jer sam ga ja našla baš u Turskoj gdje sam imala za vrijeme molitve nad naravni miri stavljana i hvala mu na tome. Evo to nikad nisam ni rekla, samo sa svojim najbližim prijateljima. Čuda se događaju i naš Bog je živ. I tekako. Hvala vam, draga doktorice, na ovom jednom jako emotivnom svjedočenju. Dubokom, prožetom, živom riječi. Nisam vas mogla prekinuti, niti sam željela da prekidam vaše svjedočanstvo, koje je jako poučno. Ne samo da je i emotivno i produhovljeno, već je poučno za generacije, ove mlade generacije. Pričali ste tu i kao doktorica, i kao majka, i kao žena, i od prebračno čistoći. I savjetovali ste tu čistoću mladima, koji baš toliko i ne prakticiraju, a evo i sami ste rekli koje posljedice nosi taj nemoralni život. Koje posljedice nosi i su život, bračni život sa osobom i druge vjeroispovijesti, sve nam na prvu izgleda jako lijepo i ta obećanja budu prekrasna dok se ne uđe u brak, dok se ne dobije dijete, onda se sve mijenja. Možete li neku poruku možda mladima i po tom pitanju reći, poručiti? Ako ćete tražiti pomoć dragog Boga kao što sam i ja tražila, onda poštujte samo njegova pravila. Čuvat predbračnu čistoću, redovna molitva i nema ja smatram, ako stvarno zazovete dragog Boga da će dragi Bog pomoći. To su... Velike stvari, osobno stvarno smatram da bračni život između supružnika sa dvije različite vjere je nemoguć, jer netko će tu patiti. A brak nije baš po defaultu da netko pati, brak je zajednica sa kršćanske strane, to je sakramenat u kojem se uz Božju, Boži blagoslov daruje i život odgajate djecu za vječnost i za nebo. A dok god vi kalkulirate kako će odgojiti to dijete, hoće li ono malo biti u ovoj vjeri, malo u onoj, tolerancija da, Bog nas svi u istu ljubi, ali teško me razuvjeriti da bračna zajednica sa dvije različite religije može uspjeti. Evo, uz moju najbolju vje, volju evo što sam ja ispričala imam sad kad sam bila u zagrebu prijatelj moj mi je rekao on je austrijanac da njegova poznanica mislim čak da je ona rodom iz hercegovine udala se za egipćanina i to je bilo sve divno krasno i sad kad su se razveli on je od nje tražio sudski da dijete ne može ići u crkvu. I ja govorim pa on ne zna da dijete ide u crkvu, kaže on, ali dijete bi odalo tako da ona to stvarno poštuje. Imam i pacijentica, ne znam, ja sam osoba koja očito pacijenti se otvaraju ne samo što se tiče medicinske strane. Imam pacijentica iz miješanih prakova. Još jednu nisam upoznala, da ona reka to je super vi ste baš fulali, ja ću vam dokazati. Evo, dragi bog nije baš čekao 2000 godina da bi mu ja dokazala nešto i oborila tu teoriju. Ja nisam uspjela, to je jako teško. Netko mora popustiti, neko mora patiti, a dijete, ako ste već u vjeri, mora znati svoj put, jer ja njega, to dijete, ne mogućete 2 plus 2 nekad 4, a nekad pet. Evo ja mogu govoriti samo iz svog iskustva, islam i kršćanstvo, islamu mogu pričati jer sam pročitala dva put kuran, on se temelji većinu na pobijanju kršćanstva, da Isus nikad nije uskrsno, da Isus nikad nije ubijen i da duh sveti ne postoji. Ja ne mogu jednog muslimana kriviti što on u to vjeruje, pa rodio su u toj vjeri, odgan je tako, ali te dvije religije, moja i islam, ne možete dijete onda odgajati, to će onda ispast kupus u najmanju ruku jer protujeće se. A onda dijete će imati. Ili će postati ateista, a ateista opet vjerovanje da postoji bog zato što ga negira <laughs> Znači, bog... I je muž rekao da je ateista. Djeste, Italiju, I pa na kraju nije da ništa od toga nije bilo. toliko da mi je servirao psihijatra. Evo, tako da razmislite o svemu jer to su velika pitanja i u svemu tražite ono što dragi Bog misli, a ne vi. Jedna mi osoba nedavno tako lijepo rekla da emocije, emocije su tu, ali da razuma nešto što nam je drao, dao dragi Bog da donosimo odluke. Nikad nemojte ići emocijama previše. Mislim da je Fra Frkin dobro rekao, različiti karakteri da, ali različite religije ne. Ne, ne što... evo. I tada će biti sigurno uspjeh i u braku. Je, evo, ja moram u je u životu. Što se tiče kolega i prijatelja, stvarno ih imam divnih. Evo samo sam rekla ta sutkinja. <laughs> jo neki Bog blagosuj iliom puta. Imala sam sa hrvatskim sutkinjama velikih problema, ali ona je. evo napravila to, ja to ne mogu nikad zaboraviti. Zato je velika hvala. Tako da stvarno vjerujem da je njih dragi Bog stvorio i da ih ljubi. Ali u bračnom zajedništvu netko će izvući deblji kraj. A ja nisam htjela ostati zakinuta u svom braku da moje dijete ne upozna Isusa i da se mene proglasi ludom, zato što ja vjerujem da je Isus dragi Bog. Bogu hvala kad su vas, vaši križevi vratili da dođete u korijene vaše vjere, evo, vratili ste se ovdje u svoju domovinu, što znači i nama puno koji živimo ovdje. Vi ste naša i doktorica, doktorica koja nam zna dati savjet i stručni, ali isto tako i duhovni. I neka vas prati, draga doktorice, i vas i vaše dijete. Boži blagoslov na svakom putu. Želim vam stvarno puno, puno mira, jer mir je čini mi se najpotrebniji i u srcu i u dušu. I kad, u duši kad imate mir, onda nekako se sve drugo i posloži. Hvala vam što ste došli ovdje u studiju Radio Marije, ovdje u Mostaru, što ste bili naš gosti i što ste dali jedno iscrpno svjedočanstvo. Hvala i vama, hvala na pozivu i Bog nek blagoslovi vaš rad i trud i sve slušatelje. Evo, dragi slušatelji, došli smo do kraja još jedne emisije Biti mala Marija. Želim vam svako mir i dobro i ostanite dalje na valovima Radio Marije uz naš program.